Više stotina splitskih studenata okupilo se prošloga petka u velikoj sportskoj dvorani studentskoga doma dr. Franjo Tuđman na kampusu u Splitu, kako bi primili Božji blagoslov i zazvali Duha Svetoga za uspješan početak nove akademske godine. Ja sam završila turizam na ekonomiji 5 godina i evo zaposlenik sam studentskog centra godinu dana. Radim inače još 4 godine sam radila u komercijali u jednoj drugoj firmi, evo tu sam večeras. Ja sam studirala na Splitskom pravnom fakultetu javnu upravu, zaposlenica sam studentskog centra u Splitu. U studentskom centru sam ja od svojih mladih dana, iako sam i sada eto, relativno mlada, ali još kao studentica sam počela raditi u studentskom centru. Radila sa studentima i do dana današnjeg ostala tu ovdje u zgradi, ovoj velebnoj zgradi kampusa. Upisao sam elektroniku na sveučilišnom odjelu za stručne studije. Zanima me ta tema, a ovdje sam jer eto, član sam katoličke crkve, idem na zbor i zanimao me ove teme kojima se ovdje priča. Studiram pravni fakultet sveučilišta u Splitu i želim to studirati jer me zanima struka. Smatram da je ta struka malo podcijenjena u današnja vremena i da se to sve skupa treba digniti na jednu višu razinu. Ovdje sam danas evo, zato što mi je uvijek bolje biti na misiji u nekoj mlađoj postavi, zato što je ta misa puno bolja, puno više dopre do mene i volim slušati zbor mladih. Studiram strojarstvo, 3. sam godina ovdje na FESB-u. Pisala sam to zato što mi je zanimljivo i naći široki opseg posla i volim fiziku, a ovdje sam zato što evo, volim ovakve događaje, volim duhovne vježbe i to mi je baš drago i volim tome prisustovati. Pa evo, baš zbog ove duhovne obnove, inače Don Mihajla poznajem jer je bio 10 godina u mojoj župi i onako jako je drag svećenik. Okupljao je mlade uvijek na Pujankama kod nas i došla sam tu jer inače volim otići na duhovnu obnovu, to me onako malo osnažuje i motivira. Večeras sam ovdje sa osobitim zadovoljstvom, sa osobitom radošću, kao mlada osoba, kao mlada radnica, zaposlenica Splitskog sveučilišta, kako bih bila ovdje s mladim ljudima i slavila Boga, zahvalila Bogu, odnosno Duha Svetoga, pozvali da nas sve skupa blagoslovi početak ove akademske godine i studente i nas djelatnike Splitskog sveučilišta. Zašto vjerujete u Boga? Vjerujem u Boga zato što su me tako odgojili i tako uvijek sam odrastao, sam u tom društvu, roditelji su me tako odgojili i to je to. Ne znam, Bog je velika stvar u mojem životu i ja sam uživao na vjeronauku i u školi i u crkvi i jednostavno pokušavam se voditi tim pravilima i vjerom. Jednostavno vjerujem. Pa vjerujem u Boga zato što sam imala nekakav osobni doživljaj njega, imala sam neki drugačiji susret s njim, što mi je otvorilo oči i zato vjerujem. Možete li podijeliti s nama kakav je to drugačiji susret? Pa to je susret kad nakon nekog određene životne dobi nađeš se u ničemu ne vjeruješ prije, ali onda nekim čudom završiš u crkvi i onda se zapravo sve promijeni. Euharistijsko slavlje predvodio je splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić u koncelebraciji s nekoliko svećenika, među kojima i fra Marinom Karačićem, koji je predvodio duhovnu obnovu. Na nama je hoćemo li se otvoriti, hoćemo li dopustiti da nas nešto dotakne ili ćemo automatski staviti X na čelo bilo kome tko nam želi pomoći ili dati neki savjet. Tako da, evo, što se tiče moje strane, ja sam posijao neko sjeme Božje riječi kroz predavanja, kroz svetu misu, kroz pjesmu i nadam se stvarno da će mladi otvoriti svoja srca i dopustiti Bogu da od toga svega probere nešto i da će svatko dobiti po ono baš to što mu treba. Samo možemo tražiti Božji blagoslov za to. U svjetlu Pavlove poslanice Galačanima u svojoj je propovjedi nadbiskup govorio o čovjekovoj pravednosti zbog vjere, a ne zbog dijela propisanih zakonom. Zakon je okvir, a vjera nas otvara razgovoru s Gospodinom, naglasio je nadbiskup potaknuši nazočne na djelovanje iznad zakona, djelovanje u vjeri, ljubavi, prijateljstvu i uzajamnom razumijevanju. Za to je potrebno, nastavio je nadbiskup, biti iskren prema sebi, Bogu i drugima. U ime organizatora Ureda za pastora mladih Splitsko-makarske nadbiskupije pred kraj misnoga slavlja, okupljenima se obratio predstojnik ureda dr. Prović, a potom i splitska dogradonačelnica Jelena Hrgović. Poželjela je mladima da budu izvrsni kao studenti, ali i dobri kao ljudi, kako bi bili kvasac ovome društvu. Budući da u splitskome kampusu borave studenti iz svih dijelova Hrvatske, Bosne i Hercegovine i šire, riječ dobrodošlice nazočnima uputio i splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban.
Pozvao je mlade da ne nasjedaju na medijske priče i priče političara koji im vele da će im bolje biti izvan Lijepe naše, nego da slušaju dobro koje je u njima i grade zajedno našu domovinu. Riječ pozdrava uputio je i ravnatelj studentskog centra u Splitu gospodin Stanko Delorko, izrazivši nadu da su studenti zadovoljni uvjetima u domu. Na kraju se nazočnima obratio je rektor sveučilišta u Splitu profesor dr. Šimun Anđelinović, koji je naglasio da želi da studenti Splitskog sveučilišta budu najbolji, intelektualno, duhovno, sportski, kulturno izobraženi, a uvjete za to imaju. Ponosan je na sve što studenti čine na intelektualnom, humanitarnom i društvenom planu. Nakon misnoga slavlja koje je svojom pjesmom uzveličao zbor mladih Mihovilca Kamena, održano je klanjanje pred presvetim oltarskim sakramentom. Tu bio si u svakom trenu, čak i tamo gdje te zamislit ne mogu. Tvoja ljubav je bila na djelu, ljubio si me i onda kad sam sebe nisam, ti si mene prvi ljubio. Ti si mene svojim nazvao i izabrao. Ti si mene prvi ljubio. Ti si mene prvi zavolio do kraja. Do kraja, do kraja, ti si mene prvi ljubio, ti si mene svojim nazvao i zabrao, ti si mene prvi ljubio, ti si mene prvi zavolio. Do kraja.